Zdrav čovjek ima hiljadu želja, a bolestan samo jednu. 11. februar obilježava se kao svjetski dan bolesnika koji je ustanovio Sveti Otac Ivan Pavao II. 1992. godine kako bi potakao sve ljude da promisle o svojim mogućnostima pomoći u brizi i njezi bolesnih. U povodu ovog svjetskog dana Asocijacija žena SDA Gračanica je posjetila bolesnike smještene u općoj bolnici dr. Mustafa Beganović Gračanica. Predsjednica Asocijacije žena mjesnog odbora Gračanica Nihada Okanović ističe da žene SDA pokušavaju biti sa svima onima kojima je razumijevanje, briga i bilo koja vrsta pomoći potrebna. To je jedna od aktivnosti koju inače mi isprovodimo. Dosta smo već neke akcije radili sa Merhametom, radili smo sa Udruženjem Futura, radili smo prvi godini put, ove smo godine i sa Koracima nade nešto. Svako ima nešto što bi mogu do sebe da da, ako ništa ba da posjeti te bolesne. Obilježavanjem ovih svjetskih dana pokušavamo senzibilizirati kompletnu javnost da se pokrene i bude dio bar nekog od procesa pomoći.